Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Dok ga se ona više ne boji i gaji osjećaje prema njemu, zašto inzistira na razvodu? Zapravo ovo je drugi put da ga je zamolila da se razdvoji. Želi ga, predomišlja se, ali želi razvod. Zbunjena je. U redu. Razumijem to. Ali zašto dopušta drugima da utječu na to koje odluke ona mora donijeti? Zašto vjeruje nekome koga je tek upoznala, a ne svojoj porodici? A koji doktor umjesto da se javi na telefon posjećuje pacijenta? Jusuf je uzrujan zbog ove neugodne situacije i na svaki način pokušava je približiti, kao što uvijek čini. Hoće li on postati uzrok svojim bježanjem? Zateze da se sjeti, pogotovo ako se nađe u opasnosti. Ovo će biti najsigurniji okidač. Da se Seher sjeti i da ju se um vrati. I da vidi da je iznad svega naš mali Jusuf prioritet broj 1. Najvažnija stvar u njenom životu, u životu oboje, postali su majka i otac, kojim su jako potrebni. Ovom malom djetetu koji je izgubio svoje roditelje prije nego što ih je upoznao. Sada ima veliki strah da ne izgubi i njih. Bolje im je da ostavi svoje osobne probleme i sve razlike koji su možda nastali iz amnezije i neka se fokusiraju na svoju najvažniju ulogu roditelja. Veliki pozdrav.